blagdan sveca svega svijeta, zaštitnika ovog svetišta i ove župe, kamo se stječe veliko mnoštvo vjernika upravo u svojim zavjetima i tražeći zagovor i pomoć ovog svetog Božjeg ugodnika. Evo, svi su sveci na svoj način znak Božji na zemlji, znak Isusa Krista. Sveti je Ante osobito kao veliki propovjednik poznat po svojoj riječi, snazi riječi koje je on imao, za kojim se veliko mnoštvo povodilo i kada je bilo teško, kada je bila hereza, kada su krivovjerja pustošila crkvu u sjevernoj Italiji i južnoj Francuskoj prije 800 godina, na njegovu riječ su se čitava mnoštva obraćala. On je imao takvu snagu u svom govoru da su odmah ti pogani ili krivovjerci, oni koji su od crkve odlutali, bili spremni ponovno se u nju vratiti. Čak su ga prozvali da je malj heretika. Dakle, nije štedio svojom riječju nikoga tko je bio u zabludi, tko je išao putem laži i neistine, pokazujući svjetlo istine i svojom riječju pozivajući na vjeru u Isusa Krista, jedinog spasitelja svijeta. Evo, možemo reći, uvijek je tako u umjetnosti da se njega prikazuje s knjigom. On je bio veliki poznavatelj Svetoga pisma i tumač riječi Božje, navjestitelj, propovjednik evanđelja. Ali što je to riječ Božja, što je u sadržaju Biblije i te knjige, evo, vidi se i u ovom prikazu na kipu Svetog Ante ovdje, a to je Isus. Isus koji je sadržaj, ono bitno što nam poručuje pismo, ono na što upozorava Sveti Ante i onoga koga nam nudi, koga nam daje, a to je Isus. Evo, on se njemu ukazao kao dijete i to je velika svjetlost bila kada je bilo to ukazanje njemu u njegovoj sobi, tako da su vidjela i braća koji su ga zatekli kako drži dijete i pitao ga je onda taj brat Tizo, a kako je to bilo dijete? A Ante je rekao, to je dijete Isus koji mi je došao. Evo, tako se prikazuje često upravo Sveti Ante s djetetom Isusom. Isus je u svojoj nježnosti blago govorio i bio uz Svetog Antu, jer samo onaj tko doživi veličinu, ljepotu, vjere i prijateljstva s Isusom Kristom može i druge privući, može i druge zapaliti. Kako će moći zapaliti nekoga onaj tko sam ne gori? On je doista bio prijatelj Boži, kako je danas čuli smo bilo rečeno u prvom čitanju u knjizi Mudrosti. To se prema hebrejskom i grčkom, kako se prevodi u hrvatski, kaže mudrost kao u ženskom rodu. A zapravo to je mudrost uosobljena u Bogu koji je mudar. On je ta mudrost. U Isusu Kristu koji je Logos, vječna Božja riječ, koji je mudrost. Evo, to je preuzeo i u tomu se napajao, tu se hranio, tom mudrošću, Bogom samim, Sveti Ante. I zato je tako veliki znanstvenik, toliko poznati teolog i toliko vrstan propovjednik, kako ga možda od Svetoga Pavla nije bilo u crkvi Božjoj. I zato je on na neki način tako i bliz ljudima. Premda s jedne strane vidite kao nasljedovatelj i učenik i prijatelj Svetoga Franje Asiškoga, on je bliži, mogli bismo reći, masama, velikim mnoštvima ljudi, i to običnim ljudima koji ga mole za obične stvari, kad izgube ključeve ili neku stvar, da im Sveti Ante pomogne i obično onda nađu na njegov zagovor ono što su izgubili. Evo, zanimljivo je to da on, tako veliki znanstvenik koji je utemeljio teološku znanost u Bolonji, on koji je bio vrsni znanstvenik i teolog, je bliz tako običnim ljudima.
A sveti Franjo, njegov učitelj i prijatelj, koji nije težio za znanjem ni teološkim, ali je bio također blis Isusu i njegov veliki prijatelj, on je bio samo đakon, nije čak htio biti ni svećenik. A on je izabran od znanstvenika, od ekologa, da bude zaštitnik njihov i njihovih, dakle, znanosti. I na taj način, možemo reći, se nadopunjuju vjera i znanost, znanost i vjera. Zapravo, u očima vjernika to su samo dva puta do iste istine, do istog cilja, do Boga koji je jedini puna istina. I zato Boga slijediti, zato je to mudro u svom životu. Evo, mudrost je također i dar Duha Svetoga. Evo, bio sam ovaj vikend na krizmama, evo, ovoj sam Mitri bio tamo, makar je malo crvena, ali to je boja Duha Svetoga. Pa sam govorio o mudrosti. Isus je govorio o mudrosti nasuprot ludosti, pa je rekao da je mudar onaj koji gradi čvrst svoj objekt, svoju kuću na stijeni, na dobru temelju. Jer ako navali bujica i oluja, srušit će kuću ako je ona sagrađena na pjesku, kao što je gradi lud čovjek. I poziva nas, dakle, da budemo mudri i daje nam Duha Svetoga da njegov dar mudrosti u nama vodi naš život. Evo, mudrost je važna, naći mudrost. Imamo u Isusa još jednu prispodobu o pet ludih i pet mudrih djevica. Sve su uzele svjetiljke, ali nisu uzele sve ulje. Mudre su stavile u svjetiljke ulje, a lude su došle sa svjetiljkama bez ulja i kad su one otišle kupiti, zaručnik je došao i zatvorile su se vrata i one nisu više mogle ući. Evo, to je isto znak mudrosti, kako trebamo biti pripravni da bismo bili s Gospodinom, da svoj život ispunjamo Duhom Božjim, koji treba biti vatra, koji nas treba neprestano nositi, da budemo mudri ljudi, da živimo ne ludo trošeći ovaj svoj život, nego ga mudro upotrebljavajući za proslavu Božju. Evo, to je znao sveti Ante i to on nama također poručuje. Evo, kad sam rekao crvena boja, mogli bismo reći, evo, slušao sam litanije kada smo dolazili iz crkve na ovaj prostor bogoslužni, da je bio jedan zaziv mučeniče željom. Dakle, on nije bio mučenik jer je prolio krv svoju fizički, ali je bio mučenik jer je dao svoj zavjet, želio je biti mučenik. Kada je susreo mučenike petoricu koje su iz Maroka došla u Španjolsku gdje je on bio u samostanu Augustinaca u Coimbri, tu je on doživio takvu želju, poticaj da i on bude mučenik, da je otišao, da i on bude član reda male braće i propovjednik u Africi i da on bude mučenik. Evo, želio je biti mučenik, želio je biti svjedok Isusa Krista, želio je proliti svoju krv za Isusa. Evo, to je jedno radikalno opredjeljenje za Isusa Krista. Evo, to je potrebno i nama i to nam govori današnji svetac. Da bismo mudro živjeli, trebamo biti spremni i krv svoju proliti i biti za Isusa toliko otvoreni da On nosi naš život, da ne bude naša računica, da ne bude nekakav naš sebični cilj nama na prvom mjestu, nego da bude želja da Isusa proslavimo, pa ako treba i svojom krvlju. Evo, to se njemu nije ostvarilo, ali ostvarilo se kod mnoge braće i Franjevaca, imamo tako Nikolu Tavelića, našeg prvog proglašenog sveca mučenika. Imamo i druge svece, kao što su Marko Križevčanin, mučenik. Imamo našeg blaženog Alojzija Stepinca, koji je također mučenik, jer je bio mučen, jer je bio progonjen, zatvaran i trovan i na kraju, evo, je bio, neki kažu da je to bijelo mučeništvo, jer može biti i krvno, a može biti i ovakvo koje je u tome da ga se psihički satre, ali imati u sebi vjeru i oslanjiti se na Isusa Krista, dovoljno je da čovjek izdrži i da bude svjetionik, evo, tolikima. Koliko je velika bila muka i patnja naših mučenika, toliko su veći plodovi koje su oni nama zavrijedili i da mi možemo i za njima ići
i biti dionici tog dobra i tog duhovnog blaga kojeg su oni nama zavrijedili. Evo, čuli smo u Evanđelju kako Isus šalje apostole na dan svoga uzašašća, prije nego je otišao svome ocu na nebo. Evo, rekao je apostolima: idite po svem svijetu i propovijedajte Evanđelje i ne bojte se, ja sam s vama. I govori im o tome kako ih ništa neće moći zaustaviti, da im neće moći nauditi ni zmije, ni otrov, niti nikakva zla i zloba ljudska koja želi spriječiti Evanđelje, koja želi nekako da se Isusa ne prihvaća i da mu se ljudi ne obraćaju i da ga ne prihvate kao svog spasitelja. Međutim, on je s njima i on je utvrđivao njihovu riječ i do dana današnjega Božja se riječ širi i ljudi polaze za Isusom jer on daje snagu, snagu Duha Svetoga koji daje da nestaje svaki strah. Vidite, kada su apostoli čekali Duha Svetoga, oni su, pa makar su već i vidjeli uskrsnulog Gospodina, bili u veliku strahu, zatvarali su se. A kada su primili Duha Svetoga, on ih je toliko ražario, toliko je otvorio njihovo srce djelovanju Božjem, da su bez straha izišli pred ljude i svima propovijedali i na njihovu riječ se krstilo i povjerovalo veliko mnoštvo. I mi smo potrebni, evo, takvog stava pred životom, pred samim sobom, pred drugima, da budemo bez straha. Gospodin nas želi osloboditi straha. Mi trebamo propovijedati i biti spremni, jer Gospodin će utvrđivati naše svjedočanstvo svojim znakovima, svojim čudesima. Evo, sveti je Ante propovijedao jednom u Francuskoj, gdje je bila velika i teška utvrda tih krivovjeraca i nisu ga htjeli slušati. Onda je on otišao, tamo je bio morski žal i onda je počeo provirati ribama. I ribe su digle glave iz mora i slušale su ga. I kad su to vidjeli, ti heretici, došli su tamo i svi su se krstili i svi su povjerovali u Isusa kada su vidjeli da su, dakle, životinje spremnije slijediti riječ života negoli čovjek. Evo, tako je često u našem životu, da se preokreću vrijednosti, da su ljudi koji bi trebali biti svjetlo često i zasrti tamom, a Bog može i od neznatnog učiniti velike stvari, jer to je pokazao i po našem svetom Anti, koji je čudotvorac, koji može, jer je Bogu sve moguće, i od malenog učiniti veliko, ako je čovjek predan Bogu i ako je bez straha navjestitelj njegove riječi. Molimo zagovor svetog Ante, molimo ga za ovaj lijepi hercegovački kraj, molimo ga za našu hrvatsku domovinu. Ja volim reći, kad sam vani, onda kažu: pa što samo Hrvatsku? A ja kažem: mi smo Hrvati poseban narod, mi imamo jednu domovinu, dvije države. I može se reći da je naša država jednako kao što je Republika Hrvatska i Republika Bosna i Hercegovina. I da biste vi ovdje u Bosni i Hercegovini imali pravo pjevati himnu Lijepa naša domovino, Savo, Dravo, Drino teci. Jer je Drina istočna granica ove zemlje, a u kojoj su Hrvati konstitutivni, dakle, autohtoni narod. Mi smo tu svoji na svome i nećemo se i ne smijemo dati izbaciti sa svakog pedlja gdje imamo obitavalište i gdje je pravda na našoj strani, Božja pravda, jer je, evo, lijepo bilo vidjeti i sinoć, a i ovako danas čitav dan, kako dolaze velika mnoštva ovdje klanjati se Bogu jedinome i tražiti zaštitu, zagovor svetog Ante. Evo, danas ujutro sam dobio jedan primjer kako se ovdje 1883. godine jedan Ibrahim Zulić pokrstio, kada je ozdravio čudesno upravo na zagovor svetog Ante i dobio ime Jure. I sad je tu još nekoliko obitelji njegovih potomaka, jer je on povjerovao Isusu Kristu. Evo, moguće je i mi smo svi pozvani da budemo svjedoci i da po zagovoru svetog Ante doživimo sami u svom životu čudesa i da Boga veličamo i njega svjedočimo, i on će sigurno i nama i onima za koje se molimo učiniti ono što je Božja volja na dobro i naše spasenje. Amen.